Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Četvrta uskrsna nedjelja, nedjelja dobrog pastira, obilježava se u crkvi kao dan molitve za duhovna zvanja. Naša biskupija već 12. godinu zaredom tu nedjelju obilježava prigodnim festivalom dobrog pastira. Ove godine festival je bio 7. svibnja i to pod geslom Oče, stavljam se u tvoje ruke. A ovogodišnji domaćin festivala bila je župa Svetog Nikole biskupa u Koprivnici. Pogledajmo kako je to izgledalo. Ovaj festival duhovne glazbe organizira Ured za pastoral duhovnih zvanja i ministranata Varaždinske biskupije na čelu s velečasnim Sinišom Dodašekom. A na njemu nastupaju zborovi mladih i solisti koji djeluju na području Varaždinske biskupije u župnim ili redovničkim zajednicama. Ovogodišnji festival otvorio je Ujedinjeni dječji zbor župa grada Koprivnice s pjesmom Mesija. Danas ste u dječji zbor spojili tri župe. Koje su to tri župe i odakle ideja za tako nešto? To su župe Uznesenja Blažene Djevice Marije iz Močila, župa Svetog Nikola iz Koprivnice i župa Svetog Leopolda Bogdana Mandića, također sve koprivničke župe. Pa evo, rodila se ideja da nešto učinimo novo, vedrije u festivalu, da započnemo malo življe ovaj festival i da pokažemo zapravo našim slušateljima i onima koji će imati prilike gledati ovu snimku putem televizije, da postoje i djeca koja će se opet razviti u mlade i da taj festival ima itekako svoju lijepu budućnost. Kako ti se svidjelo danas uz pjesmu slaviti Isusa dobrog pastira? Pa, iako mi je ovo prvi put, bilo je prekrasno. Ja sam oduševljen jer ovi zborovi su super, mislim. Zakon. Super. Zabavila sam se i bilo mi je lijepo. Da. Bilo je super, imali smo, jako smo se zabavili, svi smo pjevali i bilo je super. Voliš li pjevati i zašto? Volim, jako volim, zato kad sam življa i u mojem zboru su svi moji prijatelji, kad pjevamo se zabavljamo i sretni smo svi. Pa zato je... I da, isto su takvi prijatelje imam i stalno se zabavim tako. Zašto voliš pjevati u crkvenom zboru? Pa nekako me to zbližava s Isusom i s Bogom, a i tu su svi moji prijatelji i imamo super voditeljicu Ivanu Majdančić i super je, lijepo, zabavljamo se. Ovo je 12. po redu festival, znači on ima jednu već, rekli bi, dugogodišnju tradiciju. Započeo u Varaždinskoj katedrali,
Nakon toga se preselio u crkvu Dobroga Pastira u župi Svetog Fabijana Sebastijana, da bi tamo evo imao svoj zadnji 10. festival. A nakon toga festival je poprimio osobinu i samog imena svojeg festivala. To je Dobri Pastir. Naime, pastir nikad ne stoji na mjestu, on uvijek luta. Uvijek predvodi stado, uvijek odlazi na nove terene, na nove pašnjake. Tako je festival od prošle godine dobio jednu tu misijsku putuću notu, pastirsku notu. Tako da je 11. bio u Čakovcu, a 12. je evo ovdje u Koprivnici, u Podravini, s jednim razlogom jer jedan veliki broj izvođača ovih festivala upravo su Podravci. Današnji festival biti će prvenstveno molitveno slavljenički. Znači, 16 izvođača dolaze iz gotovo svih regija, znači naše biskupije, osim Međimurja, što evo moram ih malo pokuditi, ove godine Međimurje se baš nije proslavilo, ali zato Podravina, Zagorje, Varaždin je bogat izvođačima koji će evo danas upravo tu molitvu pretočiti u pjesmu Gospodinu za nova duhovna zvanja. Tako da evo, najveći broj imamo Koprivničanaca, tu su znači naši domaćini, tu su okolne župe, dolaze nam iz Đuđevca, iz Virija, iz Lošća Podravskoga, iz Varaždina, iz Kneginca, znači evo da nekoga ne bi slučajno preskočio, ali 16 izvođača uz naše jasno goste Čedu i Matiju Antoliće Zagreba. Ali ti si dao nadu, kada bi pali, jer ti si takav veliki svet, najljepši cvijet, ali ti si im dao nadu, kada bi pali, jer ti si takav veliki svet, najljepši cvijet. Danas ste ovdje kao gost, no nije da ste prvi puta na festivalu Dobrog Pastira. Zašto se iznova vraćate? O, kako, zakaj se iznova vraćam? Pa ja se uopće ne vraćam, jer stalno to živim, već od 69. Samo je današnji festival na tom putu jedna lijepa stanica. To je prelijepo, ne, jel? Vraćam, bili smo koliko put, dva put, tri put, to je premalo, ne? Ali cijeli život se stalno neke lijepoga događa unutar naše crkve, glazbeno, s čime se mi bavimo. Tako da meni je to je divno, naprosto da sam sretan da su me pozvali Siniša i ostali naši oci. Tako, to mi je, ne može se to reći da je to sad danas samo, to je stalno tako. Svaka nedjelja, misa, probe, evo, to je jedno opće zadovoljstvo. Kako to da već toliko godina sudjelujete na ovakvom događaju, gdje su mladi, kako su vaše iskustva u radu s mladima? Pa ja mislim da bi to trebalo njih pitati kako su njihova iskustva sa ovima starima koji još uvijek imaju malo vedrog duha u sebi, ne? A valjda mogu, zato jer sam malo lud, jel, i tako, jel, otkačen i sve to, evo, to nek moji kažu, evo, Dora, Matija i tak. Meni je to normalno. Sad sam lagano u problemima zdravstvenim i onda si razmišljam, ne znam, jednog dana čovjek treba stati, jel da, ne? Ne znam, nisam siguran još kaj mi je u budućnosti, ali još uvijek možemo pjevati, evo. Za nekoliko dana, točnije 25. svibnja, će biti promocija vašeg albuma Blues po domaćem. Što nam možete reći o tom albumu, kako je nastao? Pa evo, ja bih mogao o tome reći, jer sam napisao pjesme i to, ali ja bih vas molio da kameru usmjerite prema Matiji, jer da njega nije bilo, ne bi tog CD-a bilo. Moj sin Matija je to uglavnom zaslužan jako za to, pa neko on kaže. Evo, on zna jako dobro govoriti. Naravno, uvijek može neko reći da se ono svog konja hvali, ali mislimo da stvarno je krasan CD. Da ima, da je jedan lijep doprinos
kajkavskom narječju, uopće glazbi, na jedan malo drugačiji način. I evo, nadamo se da bi to ljudi isto skužili kak je nama srce zaigralo. To je, tata je u glazbi od 15 krasnih tekstova, to je stvarno prvo lijepa poezija. Što nije, ne vrti se kajkavski oko samo da si neke se spije i ode u klet, to je jedina tema, uvijek ne. Naravno da da, ali ima 100 drugih još, ne. E tu ima još tih 100 drugih tema. Odrasli ste uz oca kanta autora duhovne glazbe, krenuli ste istim putem. Možete li nam reći kako je nastupati s ocem? Pa mi se to već jako dugo skup delamo, tako da već sad stvarno nema nikakvih problema. A ne znam da li je ikad bilo. Dobro, u početku smo malo više i bilo je, ma uvijek je burno, uvijek je veselo, nikad ne znate kaj bi bilo, jel bi išao prvo refren ili nebu, pa se pazi. Ali sve skupa je jedan lijep, to je, živi se glazba ta. I to nije samo, kao što bi on volio reći, da nije, da nema nekakvog cilja, nego da treba, da je taj put divan, ne. I to je uglavnom to. Super, ima i burnih i svađamo se i sviramo i sve to mora biti. Inače, vjerojatno, ako nema, onda nije prirodno. Ali to je sigurno posebna sprega jedno. Dobro se razumijemo i volimo to delati. Dvanaesti festival Dobrog pastira po prvi puta ove godine održao se u Koprivnici, a domaćin je bila župa Svetog Nikole biskupa i zbor mladih Ime ljubavi. Župnika veličasnog Tomislava Petrića pitali smo o značenju ovakvih događanja za jednu župu, odnosno čitav grad. Svaki susret mladih jest zapravo Božji dar za svaku župu, jer po susredu mladih koji dolaze u župu i koji nastupaju u župi, jest zapravo taj susret jedan vidljivi znak Božje prisutnosti. Jasno da taj vidljivi znak ostavlja onda i utjecaj na mladima koji su se okupili ovdje, isto tako i na djeci koje su bila prisutna na ovome festivalu, jer su probudila u njima tu radost zajedništva. Danas na Nedjelju Dobrog pastira, jasno da ovaj festival ima svoj duboki značaj u molitvi za duhovna zvanja. I zato nas potiče da još više zajedno kao župa, ali kao biskupija i čitava crkva molimo za nova duhovna zvanja. Stoga i ovaj festival vjerujem da će ostaviti duboki trag u srcima svih onih koji su prisustvovali, ali isto tako i oni koji su slušali pjesme mladih, i da će potaknuti i nova duhovna zvanja u našoj župi, našoj biskupiji i našem narodu. Srce ti otvaram i molim, ispuni ga, tvoja mi ljubav daje snagu. Ima li nekih posebnosti u ovom festivalu odnosu na one koje vodite inače? Posebnost je što Varaždinska biskupija tako daje podršku mladima,
našim zborovima u župama naše biskupije, da je to nešto što treba pohvaliti. To je ono posebno, a iz godine u godinu vidi se da iz tih zborova stasaju i solisti, pa onda kako mladi odrastaju, kako sazrijevaju i kroz pjevanje i kroz duhovnu zrelost koju želimo vidjeti i na što se želimo osloniti. Tako da je Festival Dobroga Pastira nešto što me izuzetno raduje i drago mi je da biskupija podupire ovakav rad mladih i ovakvu njihovu volju i entuzijazam koji ne posustaje i ne slabi svih ovih, evo sad već 12 godina. Nije lako podnijeti kad nema smisla ni logike i vjerovati da ti daju prostora za tvoje planove. Nije lako miran biti kad mi uzimaš najdraže i vjerovati da na taj način ti me izgrađuješ. A lako ti da mogu izdržati, ne, ja neću, neću, neću odustati. Ako ti misliš da ja to mogu... Zašto ste odlučili sudjelovati na ovom festivalu? Zato jer sam imala čast da me Čedo i Mati Antolić pozovu i da budem dio. Kako vam se svidjelo danas uz pjesmu i glazbu slaviti Isusa Dobrog Pastira? Pa jako mi se svidjelo, baš sam onako osjećala radost, baš istinsku radost, mir, zahvalnost što mogu sudjelovati na jednom takvom festivalu, jednom takvom zajedništvu, jednoj takvoj velikoj molitvi, pogotovo zato što je danas baš potrebno toliko novih duhovnih zvanja, sve manje svećenika i ponosna sam od Boga što me pozvao da ja mogu moliti za nova duhovna zvanja. Zašto volite pjevati u crkvenom zboru? Pa ja baš volim pjevati u crkvenom zboru zato što na taj način Isusu najlakše mogu reći da ga volim i da ga slavim. Onak. I vjerujem baš u tu molitvu kad pjevaš da dvostruko moliš. Zašto ste se odlučili sudjelovati na ovom festivalu i s kojom pjesmom? Pa svake godine sudjelujem sa mladima na festivalu, sad više ne sviram jer više nisam u dobi kad treba nastupati, a nastupamo sa pjesmom Molitva blaženog Charlesa de Foucaulta koju smo evo prije nekoliko mjeseci zapravo snimili, pa je onda ovo će biti na neki način i promocija i baš se radi evo o temi ovog festivala, pa zato nismo puno razmišljali koju ćemo pjesmu izabrati. Oče moj, predajem se tebi, čini sa mnom što hoćeš, što god učinio, hvala ti. Spremna sam na sve, kada čujete Dobri pastir, tko je to za vas? Jedan i jedini, Isus Krist. To je za mene čovjek koji potpunjava ljude i cijeli svijet i njega bi svi trebali voljeti, a ne mrziti ga i trebali bi svi ići u crkvu i poštovati ga. To je za mene čovjek koji čuva ljude i koji ih ujedinjuje i radi, čini ih boljim ljudima. Da, Dobri pastir, to je zapravo Otac, Otac naš nebeski, koji nas nekako evo, vodi sve svojom rukom, ali isto tako i zapravo Isus Krist, kroz osobu Isusa Krista s kojim se nekako možda i lakše povezati, budući da je On proživio svoj život na zemlji, baš zato da nam bude bliži i evo da ga možemo slijediti. Pa za mene to znači moja župa u Brestiju koja se zove Dobri pastir, tako da evo, iz župe Dobrog pastira potječem. Tako da, eto.
to je moj zaštitnik. To je za mene osoba koja uvijek pronađe put da se ja njemu vratim natrag. Pa koliko god zastranila, on me pozove, nađe način da ga ja čujem i kaže: Ana Mari, vrati se. I ja se mogu uvijek vratiti. Jer nađe neki lijepi put, ne znam, uvijek nešto novo i to je baš ona istina, put. I... Naravno, to je Isus, ali dobrih pastira nam treba uz Isusa jako, jako puno. To su i dobri roditelji, dobri političari, dobri učitelji, vjeroučitelji. To bi svi mi trebali biti. Netko s čije bi se noge privinula najradije sada. Netko za kojega se pouzdajem da će izgovoriti moje ime, da ću prepoznati njegov glas i da ću mu uvijek doći kada pozove. To je onaj pastir koji ohrabruje, koji daje sigurnost i meni, bez obzira koliko godina imam, i ovim mladima koji se okupljaju pod njegovim imenom, u njegovom okrilju. I zaista, to je prisutnost pisana velikim slovom P, koja je mir, izvor dobra, ljubavi i one sreće bez kraja. Ja u mom životu nisam nikad Isusa posvajao. Meni je on ko duga. Dodirniti ju ne možeš, sve je prisutna, sve je prisutan i to mi je dovoljno. Isus je stalno prisutan, ali ja ga ne posvajam kao mnogi danas, jel? Idu skupa na picu, idu na večeru, tam, naravno da idu, hipotetski. Ali ja ne pretjerujem u tim stvarima. Za mene je Isus ko duga. Tako je divno, dodirnuti je ne možeš, a ona ti tako puno znači. Evo, to je to. Pa dobar pastir, vjerojatno onaj koji dobro pazi na svoje stado. Eto, to bi značilo. Eto ga. Ime dobri pastir, jasno, prvo je da je to naš Isus, koji je Isus Krist, koji je dobar pastir, koji je bio spreman položiti svoj život za ovce. Dobar pastir, Isus Krist, nas poziva da ga slijedimo. Slijedimo u svakodnevnici života i da se trudimo u svakodnevnom življenju svoje vjere, uvijek biti jedni drugima pastiri, jedni druge usmjeravati na pravi istinski put vjere. Uz veliki broj vjernika, laika i redovnika koji su zajedno s izvođačima u ispunjenoj crkvi Svetog Nikole biskupa slavili Boga pjesmom, bio je i varaždinski biskup Josip Mrzljak, koji je otvorio sam festival. Također, festival je okončan molitvom, biskupovim blagoslovom i tradicionalno zajedničko pjesmom svih okupljenih Krist na žalu. A hoće li biti festivala i iduće godine? Festival će definitivno biti iduće godine. Ovo je sad malo teško pitanje gdje će biti. Pa vjerojatno će biti u Podravini ponovno. A sada se kalkulira, evo neću sa 100% sigurnošću reći, ali vjerojatno će to biti i Đurđevac. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama u još jednoj emisiji Vjera i nada. Dopustimo dobrom pastiru da nas čuva i potakne na hrabrije življenje vjere u našim obiteljima i društvu. I naravno, nemojmo zaboraviti moliti za naše svećenike i nova duhovna zvanja. Do sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!